ovim pitomim obalama, nad gradom sagrađenim prije više od 2000 godina, nebrojeno su puta divljali osvajački ratovi. Razoren često do temelja, ovaj je grad počinjao život uvijek iznova. Danas i opet iz svojih ruševina niče mladi Zadar. U svojoj dugoj historiji prvi put zaista slobodan. Mrtve su mletačke i turske gradine, ostaci mračnih dana. Borbe Zadra sa Venecijom trajale su punih 800 godina. Mlečani ga pale nekoliko puta. Pod dužnem dandolom križari ga razore do temelja. Jednu epizodu iz borbi sa Venecijom slika veliki majstor renesanse Tintoretto. Za 100.000 dukata prodaje ga Ladislav Napuljski. Konačno ga posjedaju mletačke trupe, dok Turci napadaju njegove zidine. Tako će proći stoljeća. Napokon Rapallo i talijanski fašizam. Fašizam je i opet ostavio ruševine. U rijetkim i malobrojnim danima slobode, u predahu između dvije bitke i razaranja, stvarao je ovaj grad svoju vlastitu kulturu. Na ruševinama jedne stare civilizacije nastao je na ovom tlu osebujan nacionalni izraz. Sveti Donat iz 9. stoljeća, jedan od najmonumentalnijih spomenika ranog srednjeg vijeka u ovim krajevima. Sveti Lovre, tipična starohrvatska crkvica iz 10. stoljeća. Ovakve građevine niknule su u to doba samo na našem zemljištu. Zvonik Svete Marije iz 12. stoljeća.
Sveti Krševan, građen od 10. do 12. stoljeća. Remek djelo romaničke umjetnosti i krunidbeno mjesto nekoliko ugarsko-hrvatskih vladara. Ovdje je krunjen i Ladislav Napuljski, kralj koji je ubrzo poslije krunisanja prodao grad Veneciji. U to doba nastala su značajna djela likovne umjetnosti, zlatarskog umijeća i umjetnog obrta. Opustošen početkom 13. stoljeća od Mlečana i križara, Zadar se obnavlja puna 2 stoljeća. Zadržavajući u gradnji ostatke razorenog hrama, obnavlja se i proširuje ova čuvena katedrala Svete Stošije, koja nam se sačuvala do danas. Godine 1944. grad je ponovo pretvoren u zgarište, ali u ovoj pustoši nije utrnula životna snaga staroga Zadra. Oni koji su slobodu dočekali bez krova, odlučiše opet podignuti grad. Na starim forumima odjeknuli su udarci čekića. Razoren često do temelja, ovaj je grad počinjao život uvijek iznova. Danas i opet iz svojih ruševina niče mladi Zadar, u svojoj dugoj historiji prvi put zaista slobodan. Oživjelo je danas na trgovima, ulicama, u tijesnim i sjenovitim kalama.
plodnom tlu drevnih kultura, u kolijevci mnogih ljepota naše kulturne prošlosti, stvara se bogatiji, sadržajniji život.